Nakon svega što smo vidjeli i čuli tijekom te meditacije, bilo je materijala za ozbiljno razmišljanje, posebno za mene, na rubu smrti. Bože, ovo su odgovori na pitanja koja sam toliko dugo tražila. Je li moguće da je ova formula postizanja besmrtnosti tako jednostavna? Kontroliraj svoje misli, vjeruj i voli. Da li je moguće da ću doći do spasonosne obale, do ruba vječnosti s koje besmrtnici već promatraju život? Svi oni koji su prepoznali sebe i svoju božansku prirodu. Je li moguće da će se moje ja uspjeti otrgnuti iz tiska smrti? Čak i ako ne budem imala vremena za pobjedu nad svojim tijelom, još uvijek ću se moći osloboditi ili ću barem biti pripremljena za susret s nepoznatim. Takve su misli stvarale neobičnu inspiraciju u meni i nalet unutarnje moći. Odlučila sam ne ostavljati stvari po strani za sutra, nego odmah početi s radom, odmah sada. Jer tko zna što će mi donijeti sutra? Prvo sam pokušala preispitati svoje misli, ali osjećala sam se tako oduševljeno i nadahnuto da se nisam uspjela zaustaviti ni na čemu konkretnom, jer su sve moje materijalne misli iznenada nestale pod takvom snagom. Tada sam počela istraživati svoje osjećaje. Tek sam tada primijetila da sam toliko zaokupljena svojim unutarnjim osjećajima da sam čak i vanjski svijet počela promatrati na posve drugi način. Ovo je bio neki novi vid, meni prethodno nepoznato gledanje na stare i, kako kažu, sažvakane probleme. Nova vizija okružila me sa svih strana poput čahure, odvajajući moju svijest daleko od sive svakodnevne kolotečine s njenim trivialnim brigama. Imala sam dojam da postojim sama, a ostatak svijeta je postojao sam za sebe. Štoviše, prvi sam put primijetila kako moje tijelo funkcionira izvana. Činilo je uobičajene pokrete, kao da je bilo na autopilotu. Mehanički se vratilo kući, mehanički se istuširalo, mehanički jelo i mehanički ušlo u svoj predviđeni kutak, dakle u moju sobu. Pravo ja u to je vrijeme opažalo i razmišljalo o njegovu spasenju. Ovo me malo otkriće šokiralo. Ispada da su u meni istinsko ja i svojevrsni tjelesni autopilot. Ali to nije sve. Još jednim pokretanjem razgovora sa sensejem u mislima prisjetila sam se njegovih riječi. Jeste li ikad pomislili kako se krećete u prostoru? I tko pomiče vaše ekstremitete? Ispitujući sebe s novog gledišta, razmišljala sam. Stvarno, tko mi pokreće ekstremitete? To pravo ja ili autopilot? Pogledah svoj otvoreni dlan i odlučih provesti jednostavan pokus. Pomislila sam, moram stisnuti i otpustiti šaku. I ruka je to poslušno izvršila. A sada neću micati prstima. Ali ovaj put u glavi mi je proletjela divlja misao. Svejedno ću stisnuti šaku. Moji su se prsti pod utjecajem ove naredbe stisnuli i opet otpustili. Oh, bila sam iznenađena. Tko je to razmišljao u meni? Tko u mojim mislima glumi šefa? Ponovo se sredivši, ovaj put sam bila ustrajnija i koncentrirala svoje misli. Neću micati prstima. To je ono što želim i bit će tako. Čudno, moja se ruka nije ni pomaknula, a činilo se da se ova divlja, luda misao nikada nije pojavila u mom umu. Wow, bila sam još više iznenađena. To znači da kad sam bila opuštena u svojim mislima, da je netko počeo nevidljivo upravljati mojom sviješću i mojim tijelom po svom nahođenju. A kad pomno kontroliram neku misao, ona nestane bez traga. O Bože, bila sam tako sretna što sam otkrila tu činjenicu
Činilo mi se kao da sam pronašla špijuna koji je bio temeljito kamufliran dugi niz godina u mom najskrovitijem dijelu. Da, ovaj je mudrijaš puno opasniji od onoga glupog autopilota. Trebala bi biti opreznija. Lako je reći, ali teško učiniti. Kad sam počela vježbati meditacije, shvatila sam da mi ovaj prepredenjak cijelo vrijeme posjećivao misli u trenucima opuštanja, posebno tijekom koncentracije na meditaciju, neprestano skrećući moju pozornost na izvanjske stvari. Sve je izvodio na tako pametan i logičan način da ne bih primijetila kad bi skrenula s koncentracije. Ali kada bih svoje misli duboko i jasno koncentrirala na meditaciju, prepredenjak bi nestao. Ali trebala sam samo oslabiti kontrolu i on bi se opet pojavio. Kakav podlac, kakav dosadan i drzak podlac, pomislila je moja osoba, pokušavajući se još jednom koncentrirati na meditaciju. Kada sam završila meditaciju, shvatila sam da se nije lako boriti sa svojim neprijateljem broj 1. Morat ću pitati senseja kako iznaći pravdu za ovog prepredenjaka, pomislila je moja osoba tonuši u san. Inače će mi sve pokvariti. Sljedećeg jutra, kad je moj nalet emocija malo nestao nakon jučerašnjeg dana, ponovno sam se počela promatrati izvana. Opet se moje tijelo nekako odvojilo od toplog kreveta i počelo automatski izvoditi svoj jutarnji ritual pripremajući se za školu. Moj um je, kako se činilo, slatko spavao i zato mi nije bilo do razmišljanja o bilo čemu. Šetajući uobičajenom rutom do škole, gradskim trgom, uživala sam u okolnoj tišini, jutarnjoj svježini, šuškanju otpalog lišća. Jako mi se svidjelo ovo stanje mira. Moj um je spavao, moje tijelo hodalo u zadanom smjeru, dok sam se ja jednostavno osjećala dobro i ugodno u sebi. Osjećala sam da je to moje pravo ja. Ali u školi situacija se odmah promijenila. Moja je osoba uletjela u tornado događanja, informacija, emocija. I kao rezultat toga bila sam potpuno zbunjena prirodom svojih misli, jer su dolazile u neprekidnoj bujici i bilo ih je teško razvrstati. Koje su moje, a koje su strane? I cijeli je dan prošao u ovom divljem ritmu. Navečer, kad sam se sastala s dečkima na tramvajskoj stanici, požurila sam podijeliti s njima svoja postignuća i sa zanimanjem upitati. A što je s vašim rezultatima? Jeste li razmišljali nakon jučerašnjeg treninga? Nema se o čemu razmišljati, oholo je rekao Kostja. Moje, ja sam ja, cjelina, jedna i nedjeljiva. Nisam manijak da se dijelim na dva dijela. O da, ti nisi manijak, ti si genij sa 6. odjela. Smeta li ti jako Napoleon? Andrej ga je zadirkivao s osmijehom. Ajde, prestani, nemam pretjeranu megalomaniju, dodao je. Veliki ljudi ne pate od toga. Naravno, nasmijao se Andrej, nisam ni očekivao drugačiji odgovor. Smirite se ili ćete početi s istom starom pjesmom i plesom. Recite mi više o svojim iskustvima, nestrpljivo sam rekla. Nema se puno toga za reći, odgovorio je Andrej. Sensei nam je jučer rekao puno korisnih informacija. Dovoljno je posla za mozak u godinama koje dolaze. To sam radio jučer. Razmišljao sam, jesam li točno zacrtao svoje ciljeve za budućnost ili ih trebam djelomice prilagoditi, uzimajući u obzir nove informacije. Vau, wow, zaista si počeo paziti na svoj jezik, rekao je Slava sarkastično. Hoćeš li se pridružiti Akademiji znanosti? Majok, sensei mi je sasvim dovoljan. To je istina, rekoh. Jesi li uspio s meditacijom? Pa, puno bolje nego jučer. Nije mi se previše misli uvuklo u glavu. Koncentracija mi se odmah popravila i svi su osjećaji postali jasniji.
Tatjana, kako si ti prošla? Pa iskreno, nisam se bavila meditacijom, a nisam ni pomišljala da pokušam. Jučer sam bila toliko umorna da sam jedva stigla do kreveta. Ujutro sam morala odvesti mlađeg brata u vrtić, a onda sam krenula kupiti mlijeko, a nakon toga ravno u školu. Nema vremena za razmišljanje kad imaš toliko posla. Tako je, Kostija je podržao njene izgovore. Ne treba razmišljati, već djelovati. Mladost je dana za akciju, a starost za razmišljanje. Ha, zadirkivao ga je Andrej, a kad ostariš, jaukaćeš svojim oronulim glasom, razmišljajući posljednjim ostacima svog mozga. Ah, samo kad bi mladost znala, samo kad bi starost mogla. Dečki su se opet nasmijali zadirkujući Kostiju. A ti, što je s tobom? Pitala sam Slavu. Dobro. Dobro u kojem smislu? Pa jednako kao i svi vi. Sve si rekao, nasmiješio se Andrej, beznadno odmahujući rukom prema njemu. Na sljedećem smo se treningu zagrijavali prije početka vježbe, kao i obično. Gomila ljudi impozantnog izgleda ušla je u dvoranu, a na čelu je bio vođa. Wow, kakva gužva! Andrej je bio iznenađen. Viktor se nasmiješio i rekao Stasu. To je ono što je poznato kao par momaka. Kako misliš? Volađa me jučer nazvao i rekao da će na trening doći s par momaka. Bože moj, ovdje je vjerojatno pola pukovnije, rekao je Stas s osmihom. Pa da, to ti i govorim. Volađa je prišao da pozdravi senseja koji je stajao nedaleko od nas. Stariji su se momci požurili pridružiti. Sensei, je li to okej? Okay? Volođa je pokazao prema svojim momcima. Nema problema, kao i uvijek, lako je odgovorio sensei. Jesi li gledao TV sinoć? Kada? Nemam ja vremena za to. Vjeruješ li da su jučer pokazali našeg sana Sanića? Našeg sana Sanića? Ženja je bio iznenađen. Prošli su vjekovi od kad sam zadnji put čuo za njega. Oh, ali sada je zbilja slavan. Kaže da je živio negdje u pećini i naučio rusku borilačku vještinu i sad sebe naziva ruskim ninđom. Što je najzanimljivije, demonstrirao je svoje tehnike, sensei. Jedina razlika je u tome što svima govori da je to davno zaboravljeni slavenski stil kojeg je on oživio. Nije loše, sta se nacerio. Vidiš, Volođa, da nisi Sanića prošli put tako jako opalio nogom, bio bi mu sada partner. Ne, ne bi, rekao je ženja naduto. Zašto ne bi? Kako to misliš, zašto ne bi? Da ga Volođa nije tada onako pretukao, čovjek nikad ne bi vidio svjetlost. Dečki su se grohotom smijali. Nisi se trebao tako ponašati prema njemu prošli put, rekao je sensei. On je starac. A trebali bismo poštovati svoje starije. Sam je bio kriv, zašto je tražio nevolje? Započe se Volođa opravdavati, a zatim doda nježnim glasom. Jedva da sam ga dodirnuo, samo ga slučajno lupih. Da, tako je bilo, pridružio se ženja. Sjećam se toga kao da se dogodilo jučer. Volođa je ispružio šaku, a San Sanić udarao je glavom gotovo 5 minuta. A sada pogledajte kako je to bilo korisno. Čovjek je ugledao svjetlost i postao ruski ninđa. Dečki su opet prasnuli u smijeh. A neka se zabavlja, sensei je dobrodušno odmahnuo rukom uz osmijeh. Čovjek je pronašao svoj zlatni rudnik, pa neka radi. Jučer smo bili na dužnosti u vojarni, nastavio je priču Volođa. I vidjeli na televiziji kako je Sanić mlatarao nogama i bacao ekipu po podu. Dobro smo se nasmijali prisjećajući se svoje mladosti. Čak su i moji novaci puno bolji. Zbog toga smo odlučili doći danas kako bismo stekli neko znanje o pravoj umjetnosti, tako reći obnovili svoje rezerve znanja. Da, to je plemenito, složio se sensei. Dečki su nastavili pričati priče o prošlim treninzima i čitavoj gomili smiješnih zgoda tijekom njih. Na samom kraju razgovora su se pridružili volođini momci, a od teme borilačkih vještina pretvorio se u filozofski spor
oko odnosa među ljudima. Pa s njima sam se iz principa ponašao na ovaj način. Jedan od volođenih momaka gorljivo je branio svoje stajalište. Princip je glupi otpor prema stvarnosti, sličan idiotizmu. Princip... Sensei je jedva završio ovu rečenicu kad je netko od starijih momaka nastavio njegovu misao. Dobar je samo u egzaktnim znanostima, kao sinonim za aksiom. Točno, potvrdi sensei. Volođa se pomalo posramio. Potrudio sam se objasniti im. Pa onda se nisi dovoljno trudio, a ono što se ne može razumjeti umom, bit će zabijeno kroz tijelo. Dobro, budući da svi to tako dobro znate, ne biste se trebali smijati. Smisao posljednjih senseijevih riječi shvatila sam kad je trening počeo. Sensei je upozorio da ćemo danas trenirati punom snagom, a oni koji ne budu mogli izdržati tempo, trebali bi se maknuti u lijevi kut dvorane i tamo čistiti svoje udarce, ne ometajući ostale. Šepurili smo se poput vrabaca i ponosno šaptali među sobom. Mi, ne izdržati, tiho je rekao Andrej. Ne spominji, dodao je Kostja, sad ćemo pokazati koliko možemo. Ne bi bilo prvi put, izgovorila sam nehajno, prisjećajući se zagrijavanja starijeg senpaja. Ali naša arogancija odlepršala je već nakon prvih nekoliko minuta zagrijavanje. Nikada prije nisam vidjela tako naporan trening. To stvarno bijaše škola preživljavanja. Gomila je trčala dvoranom u ludom tempu, prelazeći stalno izmjenjivane prepreke. Za manje od 40 minuta mnogi smo se već vukli preko ovih prepreka, gotovo na sve četiri, uključujući i moju osobu. Stenjući u blizini, Tatjana je izustila. To je tako grozno, gotovo kao iz vica. Drage dame i gospodo, dragi drugovi, korjačke djevojke i dječaci, zadnje je sigurno o nama. Osjećam se kao da sam rodom iz te regije. Prve žrtve pojavile su se u lijevom kutu dvorane, ali naša je grupa tvrdoglavo nastavljala. Međutim, kasnije je postalo još gore. Nakon te maratonske utrke s nizom različitih vježbi, počeli smo raditi sklekove. Ne znam koliko, samo se sjećam da je bilo preko 100. Ruke su mi se tresle kao da sam koristila pneumatski čekić, a tijelo krivilo poput gusjenice pri pokušaju ustajanja, ne toliko zbog tih vibracija koliko zbog probadanja moje spašavajuće zadnjice. Jer mi se činilo da je samo ovom dijelu tijela ostalo snage. Počela sam sve češće pogledavati prema lijevom kutu gdje je sve veći broj ljudi puzao do ove spasonosne oaze. Tatjana im se izdajnički pridružila i mahala mamećime. U međuvremenu stariji senpai brojio je sklekove. Kako bi podigao raspoloženje ljudi, u šali je ponavljao poput majstora za zdravicu. Sensei ima psa ovčara koji svakoga pušta u kuću, ali nikoga van. Dakle, hajdemo napraviti 10 sklekova za oštroumnost ovoga pametnog psa koji ne jede svoj kruh za badava. Dok su svakim odbrojavanjem svi bili još više iscrpljeni, sensei je obilazio veliki krug preznojenih ljudi, tražeći nekoga kome će dlanom dodati težinu. A kad te pritisne dlanom, kako je Andrej rekao, osjećaš se kao da te gazi kamion. Tijekom druge runde, kad je došao do mene, dok sam se trzala kroz klekove kao u grču, pomislila sam, ovo je kraj. Ako stavi ruku na mene, sigurno ću biti sprioštena poput muhe o staklo. Protivno mojim očekivanjima, učitelj me uhvatio odozgo za kimono, poput mačića za kožu vrata, i počeo mi pomagati da se dignem s poda, izazivajući smijeh okolne ekipe. U međuvremenu Viktor je nastavio. Sensei također ima mačka samuraja, koji je postao toliko samopouzdan da se počeo boriti sa psima. Idemo onda 10 sklekova da mu želje uvijek odgovaraju sposobnostima. Kosti su me boljele od naprezanja. Dok je Viktor nastavio pričati smiješne dosjetke, psovala sam samurajevu buhu, mašku,
koja toliko visoko skače i tog miša koji živi u šupi i tako brzo trči i one ribe iz sijamske bitke koje imaju munjevitu reakciju, te manire pirane, drugim riječima, sva živa bića koja borave u Senseevoj kući. Napokon, posljednja runda sklekova bila je za muškost papige Keške koja se trudila odgojiti pet ptića, a mi smo potpuno iscrpljeni pali na pod. Međutim, za manje od jedne minute ponovno smo raspoređeni u hrpe, a mnoštvo je počelo preskakati svoju dugo mučenu braću, slučajno drobivši naše udove na putu. U dvorani se svako malo pod zagledanim očima moglo čuti suzdržano zavijanje. Jao! Moja osoba to više nije mogla podnositi i pridružila se lijevom boku onih slabih živaca. Krajnje je vrijeme, rekla je Tatjana. Ali naš odmor nije dugo trajao. Kad je zagrijavanje završeno, započeli smo intenzivan rad na osnovnim tehnikama, udarcima i potezima. Primijetila sam da je sensei više vremena posvetio volođinim momcima, objašnjavajući i pokazujući im niz novih tehnika. Ispaljivali su tako lako dok su vježbali udarce da su me jednostavno šokirali svojom izdržljivošću i neiscrpnom snagom. Kao da nije bilo iscrpljujućeg zagrijavanja sa svim tim posljedicama. Nakon 2,5 sata intenzivnog treninga imali smo dovoljno snage samo za razmišljanje o tome kako preživjeti dodatni trening. Naravno, nitko nas nije prisiljavao. Da smo htjeli otići, mogli smo. Ali naša znatiželja bila je veća od fizičkog mučenja. Budući da je volođa doveo svoje momke, najzanimljivije stvari trebali bi biti pred nama. I nismo se prevarili. Kad je glavnina ekipe otišla, sensei je počeo pokazivati neke posebne tehnike kako se koristi protusila. Podijeljeni u parove, momci su krenuli vježbati. Tatjana i ja smo također pokušale, ali naša slabašna tijela su završila viseći jedan na drugom, poput umornih boksača u zadnjoj rundi. Vidjevši našu parodiju od sparinga, sensei nas je razdvojio, smjestivši nas u parove s dečkima. Istog trena sam osjetila naleket energije, kao što kažu, odakle sad to? Vježbajući jedan od udaraca, Ruslan, koji je izgledao poput mršavog mrava protiv svog partnera ženje, požalio se senseju. Je li uopće moguće nokautirati takvog diva? Baš je neprobojan, poput čvrstog oklopa. Ako me napadne, mogao bih barem upotrijebiti njegovu vlastitu silu protiv njega, kao što ste rekli. Ali što ako ga trebam napasti? Što onda mogu učiniti protiv ovoga tvrdoglavog nosoroga? Pa on je gomila mišića. Gomila mišića je ništa. U borilačkim vještinama snaga nije najvažnija stvar. Na istoku postoji izreka. Ruke i noge su ništa više od nastavka tijela, a tijelo je pak nastavak uma. Drugim riječima, najvažniji su znanje i vještina. Tada i najslabija žena samo jednim dodirom jednog prsta može nokautirati najjačeg sportaša na svijetu ili ga čak ubiti. Pa, teoretski je to moguće, nasmiješio se ženja, pogotovo ako je prekrasna, onda je dovoljan samo jedan pogled. Ali ozbiljno, po mom mišljenju je praktički to nemoguće. Moguće je, odgovorio je sensei. Sportaša? Da, sportaša. Jednim prstom? Da, jednim prstom. Bez sile? Bez sile. Ženja nije ni završio rečenicu kad mu je sensei dodirnuo jedan od mišića na grlu malo ispod desnog uha laganim pokretom srednjeg prsta lijeve ruke. Neočekivano za sve, ženjino se lice iskrivilo kao da je žvakao 10 limuna i to desnom stranom usta. Desna mu je noga popustila i pao je na pod prije nego je shvatio što se događa. Njegova desna ruka nije reagirala, izgledala je poput krpe. Uplašenim očima pogledao je senseja trzajući lijevom stranom tijela. Šaš, šaš,
Ženja je mogao samo šištati dok je pokušavao izgovoriti nešto suvislo. Stajali smo i šokirano promatrali mladog, zdravog čovjeka pretvorenog u nemoćnog, napola paraliziranog starca. Šaša šašim, sensej se sagnuo nad živim lešem ženjom i dodirnuo neke točke na leđima i trbuhu. Učinio je to tako brzo i vješto da nisam čak ni vidjela gdje je pritisnuo. Ženja se počeo polako oporavljati masirajući svoje napaćene udove. Ša, ša, šašt. Pa kako si nevjerni Tomo? Upitao ga je sensej. Šenšej, ševao si me prešobno obavještiti. Moja šikva škoro je izgorjela, izgovorio je ženja s poteškoćama šištavim jezikom. Pa baš šteta što nije, rekao je učitelj razočarano u šali. Bar bi tamošnje bube izumrle. Zapravo je to ponekad korisno u smislu preventivnih mjera. Sensei, reci nam recept za ovaj otrov. U šali se razgovoru pridružio Stas, očito prvi koji se oporavio nakon šoka. Pa, recept je jednostavan. Moraš znati gdje, kada i kako. Zvuči logično, ali možeš li nam dati više detalja? Volođa je pokušao dobiti objašnjenje. Više detalja. U ljudskom tijelu postoji velik broj bata. Čega? Ženja nije razumio. Bat, biološki aktivne točke. B-A-T. To nisu točke, dovraga. To su projektili, ženja je to rekao s ironičnom ogorčenjem. Štoviše, s autopilotom. Dečki su se nasmiješili. Potpuno točno. Još jedan dokaz da svako znanje može biti pretvoreno u oružje. Dakle, ovaj učinak balističkih automatski vođenih raketa uzrokovan je nijednim drugim razlogom do točnog djelovanja na biološki aktivnu točku ljudskog tijela. A koje su još točke? Pitao je jedan od momaka sa zanimanjem. Kako rade? Dakle, to je određeno područje kože sa zajedničkim oživčenjem. Smješteni u ovoj zoni, receptori šalju signale kroz živce koji pak prenose te signale ne samo u leđnu moždinu, već i kroz centripetalne i ekstraspinalne trakte do velikog mozga. Tamo se događa određeno međusobno povezivanje neuvjetovanih refleksa. Štoviše, ovaj se postupak odražava i na kortikalnim analizatorima sa stvaranjem uvjetovanih refleksnih veza. Drugim riječima, pojednostavljeno rečeno, tamo se stvara određena naredba za tijelo. Dakle, to će dovesti baš do ovog učinka. Ne samo tog, čovjek može biti neko vrijeme imobiliziran ili onesviješten ili u konačnici programiran da na izvjesno vrijeme prestane postojati na fizičkoj razini. Treba li samo jako pogoditi ovu točku? Ma kakvi, svi procesi u tijelu odvijaju se na vrlo niskoj energijskoj razini. Ako na ove točke utječete graničnim podražajem, to znači da, recimo, slabim podražajem postižete puno veći utjecaj na tjelesne funkcije nego snažnim podražajem. U to je vrijeme ženja ustao i hodajući pokušavao rastegnuti noge, cijelo vrijeme šepajući u desno i tresući desnom rukom. Draga mamice, kao da sam spavao na desnoj strani. Ovaj lijeni džabalebaroš, našalio se sensej, samo želi spavati i dobro jesti. Trebaš više trenirati. Pa znojim se kao svi ostali, mislim. Trebao bi više trenirati svoj um kako ne bi pravio budalu od sebe. Gdje si ga tako nježno udario? Pitao je volođa. Ovo je takozvana Botkin-Erbova točka. Da sam pritisnuo na drugi način, učinak bi bio potpuno različit. Da sam utjecao na pleksus obližnjih crijevnih živaca istom impulzivnom snagom, mogao sam izazvati grč štitne arterije, što bi izazvalo poremećaj u štitnjači. To bi dovelo do ukupnog slabljenja imunološkog sustava ili njegov potpuni prekid. U tom bi slučaju sam umro od bilo kakve infekcije. Ženja se prestao kretati čuvši ove riječi. Hvala,
Hvala. Stvarno si me smirio tako veselom perspektivom. Pa rekli ste i gdje, kada i kako, izgovorio je jedan od dvolođenih momaka. Kako to mislite kada? Pa osim činjenice da moraš znati točno mjesto točke i koliku silu na nju primijeniti, također trebaš znati doba dana kada je ova točka najaktivnija. I to je sve, nasmiješio se vođa. Sada čak ni Ženja nije propustio priliku da se našali još uvijek na svom šuštavom jeziku. Kaži mi, zar to ne dolazi najnovija mapa svemira? Sensei se nasmiješio, ovisi za koga. Za glupana čak ni to neće biti dovoljno. A kako netko može znati sve te točke i kako ih može razumjeti? Upitao je Stas. Najjednostavniji način da se nešto razumije je naravno ispitati i osjetiti u sebi, posebno impuls pritiska koji je vrlo važan. Aha, a ako nešto zabrljamo na sebi? Upita Viktor napola u šali. Nećete zabrljati. Na ljudskom tijelu za tu svrhu postoje točke antagonisti koje neutraliziraju zadani podražaj ili grč. Sve u prirodi održava se u ravnoteži. Bolje je isprobavati na drugima, predložio je Kostija smiješeći se. Neće uspjeti, rekao je sensei. Bez obzira koliko puta pokušali na drugima, nikada nećete postići pravi učinak dok ne osjetite sami snagu ovog utjecaja. Možemo li to odmah isprobati samo, da tako kažem, u borbenoj situaciji? Neki su volođeni momci pitali. Možete. A smijemo li? Dodao je netko drugi iz iste grupe. Da, samo naprijed. Tri volontera iz volođinog tima i Ruslan priđoše senseju. Stas, koji im se također pridružio, predložio je isto volođi koji je odbio rekavši. Misliš da sam makivara ili nešto slično? Dobro, dobro. Ženja je skočio, sjeo pored volođe na sportsku klupu i obratio se Stasu. E, momci, jedna sekunda i nemaš više jezik ni glavu. I bit će vaša greška. Dakle, još netko? Pitao je sensei gledajući volođine momke. Odjednom moja je osoba zeznula hrabrost i zakoračila naprijed, izazvavši osmijeh na licima okolnih momaka. A što bi ti? Sensei je bio iznenađen. Kukavička misao zabljesnula mi u glavi. Stvarno, zašto sam prišla? Ali bilo je prekasno za povlačenje. Mogu li pokušati? Zar se ne bojiš? Samo škakljanja, usplahirena, izbacila sam tatinu omiljenu šalu. U redu, ako se želiš pridružiti redovima kamikaza, dobrodošla si. I obraćajući se već ostalim dobrovoljcima, dodao je: radimo punim kapacitetom. Vaš je zadatak na bilo koji način pobijediti u ovoj borbi. Možemo li raditi u grupi? Pitao je jedan od volođenih momaka. Možete, borite se kako želite, imate apsolutnu slobodu djelovanja. Dok se sensei okrenuo, volođeni momci skupili su se u krug, dogovarajući se o nečemu na svom vojnom jeziku gestikulacija. Ruslan i Stas su se također međusobno domunđavali. Stajala sam među tim divovskim atletskim tijelima poput miša, bez ikakve ideje što bih mogla učiniti sa svojom snagom malene muhe protiv orkanskog vjetra. Nažalost, ništa posebno nije mi palo na pamet. U redu, što god bude, bit će, pomislila sam. Dečki su zauzeli borbene položaje oko senseja, samo sam ja stajala na istom mjestu. Kad je stariji senpai naredio napad, volođeni momci okružili su senseja i počeli ga napadati u isto vrijeme na različitim razinama. Iznenađujuće, sensei je lako izbjegao njihove udarce. Protunapad je pokrenuo takvom brzinom da sam samo vidjela kaotično padanje tijela. Koljena su mi klecala od straha. Tada su Ruslan i Stas pokušali napasti učitelja. Pri borbi s njima,
Sensei je okrenuo leđa prema meni na samo udaljenost ispružene ruke. Odlučila sam odmah nešto učiniti. Ništa mi drugo nije palo na pamet do popeti se senseju na leđa poput buhe tako da me ne bi dotakao. Ali kada sam pokušala oživjeti ovu ideju, otkrila sam da su mi ruke otišle u prazninu i umjesto senseja uhvatile zrak. Nisam vjerovala svojim očima. Maločas je stajao preda mnom. Lakše uhvatiti duha nego senseja, pomislila sam. Ali onda su mi sve misli zajedno s dušom utonule u pete kad sam shvatila da je sensei već i sljedeće neuspješne borce doveo do potpune ukočenosti. Okrenula sam se i potrčala poput jelena u suprotnom smjeru. Nisam napravila ni dva koraka kad sam osjetila lagani bolni stisak u blizini moga prvog i drugog vratnog kralješka. Blještavo zasljepljujuće svjetlo na trenutak mi je zasijalo pred očima, kao da me osvjetljava blistavi, snažni projektor neke žuto-ružičaste boje. Cijelo mi je tijelo ostalo nepomično u prilično neobičnom položaju s rukama ukočenim usred zamaha, torza savijenog prema naprijed, s desnom nogom napola podignutom. Nisam imala pojma kako sam održavala ravnotežu. Samo tog me časa to najmanje brinulo. Prestravljena, promatrala sam što mi se događa s mišićima. Kao jedan mehanizam počeli su se grčiti protivno mojoj volji i želji. I taj grč mi se provukao po cijelom tijelu. Činilo se da se zatezanje pojačavalo svake sekunde i ništa ga nije moglo zaustaviti. Tijelo mi se stezalo takvom snagom da mi se učinilo da čujem kako mi puca kralježnica. Najčudnija stvar bio je osjećaj napetosti u mojim unutarnjim organima. To mi se nikad prije nije dogodilo. Čak su i moje najjače nekadašnje glavobolje bile sitnice u usporedbi s ovom neizdrživom boli. Mišići lica su mi se toliko napregnuli da se iskrivilo u strašnu grimasu. Nevjerojatno. Unatoč svim tim transformacijama u zategnutom tijelu, zadržao mi se bistar um. Moja je osoba nastavila sve jasno vidjeti i čuti. Vidjela sam kako su dečki iz naše grupe, promatrajući sve to, promijenili izraze lica, prestrašeno gledajući naše ukočene figure. Jasno sam mogla čuti kako mi se Kostija obraća. Wow, kakva se ljepotica postala! Ne mogu skinuti pogled s tebe. Htjela sam mu sarkastično nešto odgovoriti, ali nisam mogla reći ni riječ. Nisam mogla čak ni pomaknuti jezik. Činilo mi se da je prošla vječnost dok nas je sensei vraćao u život. Ali u stvarnosti nisam stajala u ovom položaju niti minutu. Cijelim tijelom osjećala sam trnce u svim smjerovima, kao da su mi istovremeno utrnuli svi udovi. Moji suučesnici aktivno su trljali svoja tijela. Požurila sam slijediti njihov primjer, ali ne toliko emocionalna suzdržana. Tijelo me patilo i boljelo me. Ne brinite, uvjeravao nas je sensei. Za nekoliko dana, 3 dana najviše, bol će nestati. Od tada pa do kraja dodatnog treninga na šestero nije radilo ništa do trljanja udova dok smo trpjeli neumorno zezanje ostatka grupe. Kad je naša skupina bogalja izašla van, volođa koji je stajao blizu senseja rekao je s divljenjem: "Sjajno, danas je bio odličan dan za trening. Dobro sam zagrijao mišiće." "Što? Zagrijao je mišiće?" pomislila sam jedva pomičući noge. "Ako se ovako nastavi, sljedeći ću put doći u invalidskim kolicima." Naša grupa nesretnih boraca polako je šepala cestom u pratnji šala ostatka ekipe. "Ne izgledate tako loše, društvo, baš kao u onom vicu," Viktor je ironično komentirao. "Kojem vicu?" "Dakle, 2 se momka susreću na hitnoj pomoći u zavojima od glave do pete. Jedan pita drugog: gdje si se uspio tako ozlijediti?"
Zabio sam se u garažu. Automobil ti je vjerojatno skršen, prvi je suosjećao. Ne, hodao sam. Ali nije to šala, tijelo me boli, požalila sam se učitelju. Samo nemoj misliti na bol, jer što je bol? Svaka bol je samo iluzija. Kako može biti iluzija ako je stvarno osjećam? Samo ti se čini da je osjećaš. Moguće je prestati osjećati bilo kakvu bol uopće, ako dovoljno jako želiš. Stvarno? Pitao je Slava s nepovjerenjem. Čak i ako te režu. Čak i ako te sprže, odgovorio je sensei s osmihom i dodao ozbiljnije. Budući da je bol reakcija određenih živčanih završetaka na iritaciju koji isporučuju signal u mozak. Ako čovjek savršeno kontrolira tijelo i um, može regulirati svoj prag boli. Inače, postoji škola borilačkih vještina Katedo, gdje majstori posebno uče svoje sljedbenike da ne osjećaju bol. Sretnici su oni koji uče u toj školi, rekao je Ruslan sanjivo. Nisu toliko sretni, rekao je sensej u šali. Prije nego išta nauče, dobiju štapom po glavi najmanje 100 puta. Tog je trenutka Jura očito htio nešto reći u podršku svom prijatelju, ali čim je otvorio usta i pljesnuo Ruslana po ramenu, njegov je prijatelj na sav glas povikao: "A, nemoj mi pojačavati muku." Čitava ekipa prasnula je u smijeh zbog tako jasno vidljivog apsurda. "Dobro sročeno," rekao je Stas smijući se. Ženja je nastavio: "Samo pričekaj i vidjet ćeš da će takvi treninzi nadahnuti ljude da izmisle novi jezik." "Aha," dodaje Viktor, "a oni će govoriti riječima sačinjenim od nepoznatih slova." Hodali smo dalje, sada veselije uz mnoštvo novih šala, djelomično zaboravivši na svoje nesretne udove. Samo mi se trbuh trzao od smijeha u očitim bolnim grčevima. Andrej je ovo vrijeme proveo razmišljajući o nečemu i nije sudjelovao u našem zajedničkom razgovoru. Ne obraćajući pažnju na naš smijeh, upitao je senseja: "A ovaj stil točaka koji ste nam pokazali, je li to stil starog lame?" "Ah, ne miješaj kamen na cesti s Himalajom. U stilu starog lame umjetnost je dovedena do savršenstva. Jedno rukovanje ili jednostavno posrednik dovoljno je da osobi učiniš sve što želiš." "Nije loše," Andrej reče iznenađeno. "Ovo je samo dječja igra, postoje i ozbiljnije stvari, a možda ću vam jednog dana pričati i o njima." Opraštajući se na tramvajskoj stanici i rukujući se sa svima, sensej je iznenada odveo kosti u stranu i počeo mu nešto šaptati. Trudili smo se, ali ništa nismo uspjeli čuti. Kad su se sensej i njegova skupina počeli udaljavati ulicom, gotovo smo razapeli kosti u pitanjima. Međutim, on se nasmijao na sve napade, pripisavši sve osobnim tajnama. Na putu kući šutjeli smo, samo se Kostja pokušavao šaliti i razveseliti nas. Bila sam duboko u mislima o svojoj boli. Čudno je što čim sam počela ciljano razmišljati o tome, tijelo me počelo boljeti i pogađati obnovljenom snagom. Moja je osoba razmišljala samo o jednoj stvari, kako se brže vratiti kući. Srećom, moja je kuća bila u središtu, 5 minuta od tramvajske stanice. Nakon što su me otpratili kući, ekipa se nije žurila otići. Da budem preciznija, upravo je Kostja bio taj kojem se nije žurilo i koji se raspištolio s vicevima i drugim smiješnim pričama iz svakodnevnog života. Već sam se premještala s jedne noge na drugu, mehaničko se smiješeći i pokazujući čitavom svojom pojavom da je bilo vrijeme za oproštaj. Ali Kostja nikako nije reagirao na to te je dalje nastavio sa svojim šalama, samo povremeno, nervozno gledajući na sat.
Za manje od 10 minuta našeg razgovora ni o čemu, Andrej se neočekivano zgrbio napola, uz divlji krik boli i zamalo pao na zemlju, ali Kostija ga je na vrijeme pridržao pošto mu je stajao blizu. Ali sam Kostija nije mogao održati ravnotežu i pao je na zemlju držeći svog prijatelja. Prestrašeni, sagnuli smo se nad njima pokušavajući nekako pomoći Andreju. U strahu sam zaboravila na sve svoje bolne mišiće. Činilo se da je samo Kostija ostao miran. U redu je, u redu je. Samo neka sjedne i protrlja sljepočnice i bit će gotovo začas, rekao je podižući Andreja. Dok smo petljali i namještali bespomoćnog Andreja, Kostija je bacio pogled na sat i zamišljeno izgovorio. Točno kako je sensei rekao. Kakva snaga! Zbunjeno smo ga gledali. Što? Što si rekao? Objasnit ću vam kasnije, brzo je rekao Kostija i počeo pomagati u trljanju Andrejevih sljepočnica. Postupno se boja Andrejeva lica počela vraćati u normalu. Žuto-plave mrlje su nestale, a obrazi su mu postali blago crveni. Dah mu je postao prirodan. Otprilike u minuti koja je za nas trajala cijelu vječnost, Andrej se više manje oporavio. Uhvativši se za glavu, promrmljao je zbunjeno. Ne razumijem u čemu je stvar. To mi se nikada nije dogodilo. Možda sam se pretrenirao ili je možda nešto pogrešno s mojim tijelom, ali još uvijek sam mlad. Kostija se nacerio odmahujući glavom. Opa, sensei je predvidio čak i ove riječi. Onda jesi li se vratio u život, prijatelju? Koje riječi? Nismo razumjeli. Ali Kostija je bio potpuno zadubljen u razgovor s Andrejem. Sensei mi je rekao da te pitam sviđa li ti se to što ti se dogodilo. Što? Andrej iznenađeno pogledao Kostiju. Kažem, je li ti se svidio ovaj pad? Kad je Andrej shvatio ove riječi, pobjesnio je i bio je prekriven crvenim mrljama od bijesa. Je li mi se svidjelo? A daj, idi k vragu. Da si pao na asfalt poput mene, bi li se tebi svidjelo? Oh, Kostija je izustio sa smiješkom. Ako psuje kao luđak, onda je sigurno da se vratio u život. A onda je dodao. Zašto kipiš i dimiš kao čajnik? Pa daj se smiri. Ovo nije bio običan pad. Već je to bila kazna od senseja za tvoje misli. Misli? Andrej se još više zapanjio. Ovaj put sam ja prokuhala. Što to znači kazna? Kako se može tako ponašati prema momku? Jednostavno je odlučio od njega učiniti bespomoćno stvorenje. Čovječe, koji dobar čovjek radi takvu stvar? Tupi nam da volimo svoga bližnjeg dok se on ovako ponaša. Pomislila sam. Odjednom su mi se u glavi pojavili brojni slučajevi s demonstracijama udaraca tijekom treninga. Bili su grubi, nemilosrdni i bezobrazni prema sparing partneru. Istog trenutka obuzeo me val očaja i bijesa. U međuvremenu Andrej je nastavio. Što? Kazna senseja za moje misli? Za koje misli? Pa jesi li ti lud? To znači da si cijelo vrijeme znao za ovo i ništa mi nisi rekao. Kakav prijatelj do vraga. A pitao sam te zašto zbijaš šale i gledaš na sat. Samo da bi mogao prenijeti senseve riječi na vrijeme. Dakle, jesi li ih prenio? Jesi li doista uživao u spektaklu? Nakazo jedna. Sad je došao red na Kostiju da pocrveni. Ma ti si glupan. Sensei je tražio da budem blizu tebe, da ne bi razbio tu svoju praznu tintaru na asfaltu. A onda, ako bi se udostojio saslušati, trebao sam ti prenijeti ove riječi. Andrej je ostao zatečen kao da je poliven kantom hladne vode. Buljili smo jedni u druge. Razgovor je došao do napete stanke. Također smo ostali zbunjeni takvim događajima. I što je sensei rekao da mi kažeš?
pitao je Andrej, još uvijek razdražen, ali malo staloženiji. Sensei me zamolio da ti kažem da je čak i misao materijalna, te da se umjetnost ne smije koristiti protiv ljudi. Ok, kakve to veze ima s umjetnošću? Koja misao? Na što misliš? Andrej se zgranuo. Mora da ti znaš koja misao. Ti si cijelo vrijeme nešto kuhao u umu, a ne ja. Pa kada sam kuhao? Andrej se još više iznenadio. Pa ja u tramvaju sam ponavljao u mislima čitav trening od početka do kraja, Andrej reče ogorčeno. Ne govorim o tramvaju. Dok smo šetali sa sensejem, o čemu si razmišljao cijelim putem? Andrej se namrštio, intenzivno se pokušavajući prisjetiti tog razdoblja. Pa, smijali smo se i pričali smo viceve. Da, to smo bili mi, a ti? A ja, o čemu sam razmišljao? Nakon kraćeg koncentriranog razmišljanja, Andrej je zaprepašteno izustio. O Bože, je li moguće da je to zbog... Zastao je usred rečenice, a njegovo se ogorčenje brzo promijenilo u razmišljanje o nekom šokantnom otkriću. Ovaj nas je događaj zaintrigirao još više, te nas je znatiželja preplavila. Onda, zašto? Zbog čega? Bacali smo pitanja prema Andreju. Isprva se pokušao riješiti naših nametljivih pitanja, ali napokon je priznao. Dakle, to je stara priča. Pronašao sam neke nakaze koji su me gadno pretukli prije 5 godina. Sjećaš se, Kostija, onih velikih momaka? A da, oni za koje si se zakleo da ćeš im se kad tad osvetiti. Ma dobro, to je pretjerivanje. Tvoje riječi, rekao je Kostija sliježući ramenima. Ok, moje su, ali recimo to ovako. Ti su dečki bili razlog što sam počeo s intenzivnim treninzima karatea. Eto, ranije dok sam šetao, razmišljao sam o tome. Andrej se malčice posramio objesivši glavu. Očito mu nije bilo lako priznati, ali skupivši hrabrost nastavio je. Uglavnom, mislio sam da se uz pomoć ove umjetnosti ne mogu nigdje sakriti od moje osvete. Nakon njegovih riječi zavladala je tišina. Kostija reče uzdišući. Da, pa vidiš, sam si kriv. Sanjaš o Bog te pita čemu, a kriv na kraju ispadnem ja. Jesu li to također senseve riječi? Slava se zahihoto, pokušavajući ispasti duhovit. Kostija ga je pogledao na takav način da se Slava istog časa posramio. A sada zamisli, nastavio je Kostija obraćajući se Andreju, koliko bi šokirani bili ti veliki momci, jer oni su obični ljudi sa svojim vrlinama i manama, baš kao i mi. Ali ti si barem kako tako pripremljen mentalno ili bolje rečeno znaš za ovu moć. A oni, čak ako bi netko od njih preživio takav užas, samo zamisli što bi im se dogodilo kasnije. Svatko bi od njih pomislio da boluje od epilepsije. Osjećao bi se nelagodno. A kako bi se oni osjećali? Sensei je tražio da te podsjetim da će ti se na kraju vratiti svaki udarac koji si zadao u bijesu. I još nešto. Ne bi smio željeti loše drugim ljudima, čak ni u mislima, jer snagom svoje misli postavljaš zamku za sebe, za svoje tijelo i svoj um. I što više razmišljaš o tome, mreža postaje sve zategnutija i gušća. Jedini je izlaz postati prijatelj neprijatelju i oprostiti mu za njegova djela, jer si i ti također nesavršen. Razmišljajući još malo, Kostija je dodao. Pa, ne mislim da sam išta zaboravio. To je sve, sada si slobodan. Slobodan u kojem smislu? Andrej nije razumio. Je li me sensei izbacio?
Ne, o tome mi nije ništa rekao. Ja sam taj koji te pušta. Ah, Andrej je razvukao smiješak i počeo ustajati sa zemlje. A zašto si ti pao? Zašto? Ne bi trebao biti tako debeo i težak. Nisam Rambo da uhvatim bika poput tebe. Smijali smo se i opraštali jedni od drugih, sve u vedrom raspoloženju. Bila sam vrlo radosna što je sve tako sretno završilo. U mojoj duši događala se druga revolucija osjećaja. Stvarno, čija je krivnja što je toliko zla oko nas? Sami smo krivi, jer ne kontroliramo svoje želje, a onda jednostavno dobijemo ono što smo zaslužili. A onda vičemo i bunimo se, ali zašto? Trebali bismo češće razmišljati o dobrim stvarima i biti dobri prema ljudima, pa će se možda svijet oko nas promijeniti, barem u našem razumijevanju. A naše razumijevanje je naš stvarni svijet. Da sam ovo shvatila ranije, ne bih sada svoj egocentrizam i megalomaniju plaćala vlastitim zdravljem i životom. Oh, da sam barem znala prije, bila bih sigurnija u sutra. Ali budući da je sudbina donijela takvu odluku, barem ću pokušati živjeti koliko god vremena imam, dostojanstveno, kao ljudsko biće. Sensei je bio u pravu kad je jednom rekao, nije važan broj proživljenih godina, već njihova kvaliteta, kako, a ne koliko. Da, odgovorni smo za sve što mislimo i sve što činimo. Zašto sam se naljutila na senseja? Sami smo krivi, a on je samo promatrač naše stvarnosti, naše neodgovornosti i našeg samozadovoljstva. On sudi s gledišta svog unutarnjeg svijeta, svoga znanja i svojih visokih moralnih vrijednosti. Da bismo ga počeli razumijevati, trebamo barem postati ljudi s velikim ljem. Kod kuće sam razmišljala o nedavnim događajima. Tada sam se sjetila svoga tijela. Svo ovo vrijeme dok sam bila ometana vlastitim mislima, bolje bila skrivena i postojala je na nekoj dalekoj razini misli. Ali čim bi pomislila na svoje pretrenirane mišiće, odmah bi odgovorili oštrom boli, kao što odani pas odgovara na poziv svoga vlasnika lajanjem. Cijelo moje tijelo počelo je vrištati i raspadati se, a moj um počeo je jako žaliti zbog jadnog tijela, kriviti moje pravo ja za kušnju koju sam ga podvrgla, suosjećajući i imajući razumijevanja prema mojim ekstremitetima. Prisilila sam se da sjedim u pozi lotosa i da meditiram. Bilo mi je jako teško opustiti se, a još teže koncentrirati se. Ali ipak moja ustrajnost je donijela mali rezultat. U jednom od mojih pokušaja namjenske koncentracije bol je zaboravljena. Meditacija je tekla bez problema. Tek kada bi mi loša misao proletjela, bol bi opet započela. Bila sam vrlo svjesna osjećaja kako mi niz ruku teče potočić. Tada je došla misao. Ovaj mišić ruke najviše boli. Prestani. Ha, uhvatila sam te, vođo bijesa. Ti si taj koji kvari sve moje pokušaje. U redu, u redu. Ovaj put nisam uspjela započeti razgovor sa sensejem, ali na sljedećoj vježbi meditacije svakako ću otkriti kako se nositi s tobom. Kad sam izašla iz meditacije, počela sam razmišljati logički. Pitam se, imam li šizofreniju? Počnem razgovarati sama sa sobom i pokušavam uhvatiti nekoga u sebi. Možda već ludim. Istodobno mi se u mislima pojavila još jedna misao. To je dobar pokazatelj. Kad bih češće tako razmišljala, brže bi postigla cilj. Na nekoj unutarnjoj, nepristupačnoj razini shvatila sam što to znači, ali moj um je vrištao. Koji cilj? Ko sad opet govori? Potpuno zbunjena svojim mislima,
o tome tko je tko i što sam stvarno željela, zaspala sam sljedeći primjer svog tijela koje se nemilosrdno iscrpilo tijekom treninga. Sljedeći dan moje tijelo postalo potpuno otuđeno i ne samo to, boljelo me i kretalo se poput zahrđalog robota. Još sam se više zainteresirala jer se nikad prije nisam vidjela u takvom stanju. Očito je da se autopilot isključio. Morala sam izmisliti nove načine upravljanja tijelom, čak i samo kako bih se odjenula. Bilo je dobro što su moji roditelji otišli na posao, pa nisu vidjeli sav moj šaljivi užas. Budući da sam bila zauzeta tim neposlušnim strojem, skoro sam zakasnila u školu. Tijekom nastave osjećala sam se prilično dobro, iako je bilo neobično osjećati se kao robot. Posljednji je bio sat tjelesnog. To je bio kraj svega. Pokušala sam dobiti poštedu od učitelja, ali on je bio prilično konzervativan čovjek i grozan birokrat. Naši ga bolovi nisu zanimali. Moja jedina šansa za odlazak bila je donošenje službenog papira s dozvolom. Imala sam ispričnicu kod kuće, skrivenu daleko od mojih roditelja, jer sam voljela tjelesni i nisam ga željela presjediti unatoč mišljenju liječnika. Štoviše, vježbe koje smo radili nikad nisu bile ni preteške, barem za mene. Tijekom treninga sa senseem mnogo više smo se mučili svoja tijela. Ali danas sam prvi put požalila što ispričnicu nisam ponijela sa sobom. Iako mi se tijelo tijekom dana malo protegnulo, teško mi se bilo zagrijati. A danas je kao namjerno na rasporedu bio test sklekova. Sigurno neću preživjeti, neću moći napraviti niti jedan, pogotovo nakon onog jučer, pomislila je moja osoba. A on je takav birokrat, neće me ni poslušati bez ispričnice. I počela sam koriti ovog čovjeka u svojim zlim mislima. Tijekom sljedeće pauze, dok sam smišljala ružniju riječ od prethodne, odjednom su mi se senseve riječi tiho pojavile u mislima. Ne bi trebala željeti loše drugim ljudima, čak ni u mislima. Oh, što to radim? Moja se osoba probudila. Stvaram zamku za sebe. Smirivši se malo, počela sam trezveno razmišljati. Kakva je svrha psovati ga u mislima i gledati ga smrknuto? Samo ću se više uzrujati i biti neotesana prema njemu tijekom testa. Uzvratit će mi uslugu, dati mi lošu ocjenu i nazvati moje roditelje. Moji će roditelji saznati da ispričnicu nisam ponijela u školu, pa će se uznemiriti. Šta mi sve to treba? A što ako, kako kaže sensei, pokušam staviti sebe u njegove cipele? Uostalom, nije on kriv što sam na sat došla kilava. On ne zna da sam se cijelu prošlu večer zapravo pripremala za njegov test. Zašto bih se onda ljutila na njega? Samo se trudi obavljati svoj posao. A što se tiče ispričnice mog liječnika, mora voditi računa i o svojoj nastavi. Što ako ravnatelj ili neki odbor dođe u kontrolu? Mogu razumjeti njegovu poziciju u tom slučaju. Tako, sredivši misli, primijetila sam da je moja ljutnja nestala i sada sam mogla razmisliti kako problem riješiti mirnim putem. Nakon zagrijavanja ponovo sam otišla do učitelja i smireno mu objasnila situaciju. Rekla sam da sam dan prije intenzivno trenirala i strahovito patila, a sljedeći sat bi sigurno radila sklekove čak dvostruko više. Također sam dodala da potpuno razumijem njegovu sitost našim stalnim izgovorima. Nadam se da razumijete, nekad ste bili mladi. Ta posljednja rečenica izmahla mi je slučajno, ali očito je uskomešala nekoliko lijepih uspomena iz učiteljeve prošlosti, jer sljedećih 15 minuta slušali smo priče o njegovoj živoj mladosti. A kad je test napokon započeo, pitala sam ga. Dakle, moram li raditi sklekove? U redu je, prijateljski je odmahnuo rukom. Radit ćeš ih sljedeći put. Reći ćemo da danas nije bilo dovoljno vremena.
Na veliku radost ostalih za polovicu razreda također nije bilo dovoljno vremena. Kad je zazvonilo, moji su školski drugovi sa smiješkom rekli: "Super, slušaj, mogla bi na ostalim satima prizvati sjećanja učitelja na njegovu daleku mladost, pa možda nećeš imati vremena ispitivati na zadaću." "To bi bilo super." "Nisam čarobnjak," govorila je moja osoba u šali, "samo učim." Nakon nastave iznutra sam se osjećala prilično dobro. Nitko nije pretrpio moralnu štetu i štoviše sve je bilo dobro. To mi je zadovoljilo taštinu, a moja megalomanija počela je nenormalno rasti. To sam tek primijetila, doduše, dok su se moji prijatelji šalili slušajući me te večeri. "Stvarno si napuhala ovu priču poput mjehura od sapunice," primijetio je Andrej s osmihom. "Što je tu posebno? Ja takve kerifeke izvodim skoro svaki sat nastave. Jednostavno se treba ponašati domišljato i s humorom." "Da, ali ukrotiš li svoj bijes baš na svakom satu?" Andrej je razmislio i rekao: "To je istina, ali humor mi je za sad uvijek pomagao da razumijem nastavnike." "Slušaj," Kostja ga je lupio po ramenu, "to je briljantna metoda protiv bijesa. Sjećaš se sensejevih momaka, Stasa, Ženje i drugih? Nikad se ne prestaju zezati." "Da," potvrdio je Andrej. "Vidiš, sve je jednostavno, kao što je rekao sensej. Cijele noći si se pitala kako se boriti protiv bijesa. Evo ti odgovora. Pa, sada ćeš se cijeli život morati šaliti s umom." A onda je Kostja dodao umirujuće: "Ne brini, donosit ćemo ti ukusne kolače u mentalnu bolnicu." "Daj prestani, uvijek sve izokreneš." Ekipa se nasmijala i napali smo pretrpani tramvaj. Unutra je Kostja rekao Andreju: "Usput, nisam ni ja ovu noć potrošio uludo." "S kim?" Andrej ga upita s osmijehom. "Zločeste misli, ne s kim, već na čemu, razmisli dublje. Došao sam do briljantnog otkrića." "Na polju samoljublja." "Ma, ozbiljan sam, slušaj, otkrio sam lanac događaja. Da nisi pretučen od tih velikih frajera prije 5 godina, ne bi počeo vježbati karate. A da nisi počeo trenirati borilačke vještine, ne bi mene ovamo uvukao. A da mene nisi uvukao, nikada ne bismo upoznali senseja i ne bismo naučili ono što smo naučili i što sada učimo. Da smo o ovim iskustvima negdje čitali, smatrali bismo to potpunom besmislicom, ali ovako smo vidjeli, kako bi se reklo, vlastitim očima i uvjerili se. Ukratko, da te nisu pretukli, ne bismo pronašli ovu zlatnu duhovnu žilu. I to je to." "Slažem se, ali zbog čega misliš da smo zbog tebe upoznali senseja?" "Adresu njegove škole dao nam je potpuno nepoznati čovjek iz one prethodne škole, Vušua. Ni ti ni ja nismo bili ni u što sigurni. Jednostavno smo slučajno započeli razgovor o psihičkim fenomenima i kasnije saznali za senseja." "Da, ali ja sam te odvukao na ovaj trening," branio je Kostija svoju teoriju. "Imao si toliki otpor, pa sjeti se, nisi uopće htio ići. A taj se tip slučajno pojavio baš tog dana. Čekao je svog prijatelja u svlačionici." "Da, čekao je, ali šutio bi da nije vidio naš časopis s člankom o vidovnjacima." "Koji časopis?" "Pa sjeti se, Tatjana ga je tog dana donijela od kuće. Ti i ja smo bili ogorčeni što ćemo taj teret morati vući sa sobom cijeli dan, umjesto da ga jednostavno vratimo na večer." "A da, tako je," prisjetio se Kostja. "Stavio sam ga na prozorsku dasku, a tom je tipu vjerojatno samo bilo dosadno čamiti okolo, pa je pitao može li pročitati. Kao što znaš, jedna riječ je vodila drugoj i dao nam je sensevu adresu." "Točno, upravo je tako bilo," Kostja uzdahnu i doda: "Uvijek je tako, male činjenice ubijaju najljepšu hipotezu." "U redu, onda je moja teorija ovo. Da me nisi uvukao u borilačke vještine, ne bih te doveo na ovaj trening. I što više, da Tatjana nije donijela časopis, naša grupa ne bi upoznala sensea." I tako dalje.
Ipak je sve započelo s ovim časopisom, ustrajao je Andrej, dalje razvijajući svoju misao. I člankom. Zainteresirali smo se za ove članke, jer zašto? Kako to misliš zašto? Zato što, ona je ta koja je pokrenula sve ovo. Sve nas je zarazila pričama o izvanrednim ljudima, rekao je Kostja kimnuvši prema meni. Da, točno. Dečki su me pogledali. A zašto si se zainteresirala za to? Ja, moja je osoba bila pomalo zbunjena i odmah sam se izvukla. Pa, nadahnuli su me filmovi. O, a filmove je snimao? Dečki su bili zaneseni odmutavanjem čitavog klupka imaginarnih događaja. Tatjana se nasmiješila i rekla: ako nastavite ovim putem, uskoro ćete se nesvjesno vratiti do primitivnog čovjeka. Onda ih je šaljivo oponašala. Da je tog čovjeka ulovio sablju zubi tigar, onda vi ne biste postojali i stoga ne biste upoznali senseja. Hej, to je zanimljivo, nasmiješio se Kostja. Muškarci, požalila se Tatjana, uvijek u svemu traže logiku. Upoznali smo senseja, to je sjajno. Tako je trebalo biti. To je sudbina. I to je sve. Nema se tu oko čega raspravljati. Naša je skupina stigla do proplanka, ovaj put točno utvrdivši njegovo mjesto. Slušajte, ovdje nema nikoga, sumnjičavo je rekao Slava. Možda ovo nije pravi proplanak. Ma ovo je pravi. Sjećam se dobro od posljednjeg puta, kimnuo je Andrej potvrdno. Naravno, nakesio se Kostja. Smijali smo se prisjećajući se svojih posljednjih pustolovina. Nakon 10 minuta počeli su pristizati stariji momci i pridružili se našem dobrom raspoloženju. Učitelj je na putu, Viktor je živnuo. Kako znaš? Pitala sam gledajući zvijezde. Po samuraju, odgovorio je stariji senpai smiješeći se. Preusmjerila sam pogled na zemlju i tek tada primijetila mačku kako grandiozno korača po usamljenoj ogradi na svjetlu udaljene lampe. Cijelo vrijeme gotovo padajući i pokušavajući ravnotežu održati kandžama. Uvijek dolazi na meditaciju, nastavio je senpai. Tiho sjedi sa strane u punom transu, a zatim, bez gubljenja vremena na naše razgovore i dojmove, odmah odlazi. Prvi put kad smo došli, ostao je do kraja. Sensei ga je pokušavao uhvatiti u grmlju, primijetih. Pa, to je vjerojatno bila mala iznimka od njegovih pravila. Čudno kako se to dogodilo, pomislila sam. Čak je i mačka igrala izravnu ulogu u ovome. Ekipa se pridružila našem razgovoru. Zašto je sensei nabavio crnu mačku? Pitala je Tatjana. Nije ga htio nabaviti. Kad je samuraj bio mače, seoska djeca su ga gađala kamenjem. Dakle, sensei ga je pokupio s ulice i izliječio ga. Od tada mačak živi s njim i ne odvaja se od njega. A tko mu je tako potrgao uši? Upita Andrej sa smiješkom. A, sparirao je sa psima. Sa psima? Da, samuraj ne samo da trenira duhovno, već i vježba borilačke vještine, rekao je Viktor, nagoneći svih da pogledaju mačora. Sensei ga je podučavao, moglo bi se reći od djetinjstva, Wing Chun stil, koji je suprotan stilu mačke, dakle, sada se bori i s mačkama i s psima. Šališ se, Andrej bio iznenađen. Kako je moguće mačku naučiti kung fu? Čak ga neki ljudi ne razumiju, a ovo je samo glupa životinja. Ha, ovisi kako gledaš na to, učitelj je upao u razgovor, izlazeći iz mraka. Ponekad se glupa životinja pokaže pametnija od nekih homo sapiensa. Ipak Nikolaja Andrejevića zanimala je neobična činjenica. Kako si ga naučio? Ha, lako, rekao je sensei jednostavno, kao da razgovaramo o nečem svakodnevnom. U obliku igre, prvo bih mu uhvatio kanđe prstima, a onda bih mu na isti način pokazao kako se izvući iz ovog zahvata. Tako je naučio.
Sad se ne bori samo s mačkama, već i započinje borave sa psima. Vidite, njega više ne zanimaju miševi. Oni nisu prava razina. Ispada da sam si pucao u nogu. Sad moram trčkarati okolo s mišolovkom. Svi su se nasmijali. Još uvijek nisam razumjela je li to šala ili nije. Ako je šala, zašto je onda bila tako ozbiljna? A ako je istina, onda stvarno treba imati izvanredan talent za podučavanje mačke. Tijekom svoje priče, sensei se rukovao sa svima redom, a kad je došao red na Andreja, nije dao ruku, već se ovaj pristojno naklonio. Što nije u redu s tobom? Upitao je sensei iznenađeno. Bojim se dodirnuti vas nakon događaja od neki dan, Andrej odgovorio u šali. Kakve veze ja imam s tim? Rekao je sensei smiješići se i sliježući ramenima. Ne trebaš se bojati mene, nego njega. On je bio pored tebe, a ne ja. Dok je sensei razgovarao sa ostatkom ekipe, Andrej je lagano gurnuo kostju po strance. Dakle, bilo je kroz tebe. Ja jesam pametan, šta ti je, ali ne baš toliko, rekao je Kostja. Ma ozbiljan sam, i ja sam, iskreno, iskreno. Andrej je pričekao da sensei odgovori na iduće pitanje i onda ga je upitao. Je li istina da ste to učinili rukovanjem? Naravno da ne. Jednog dana ću vam pričati o tome.